Tobogani, vrtuljci i ljuljačke. Vukovarska mitnica bogatija je za novo dječje igralište koje su odmah isprobali najmlađi Vukovarci. Nakon zelene površine koja je bila relativno neuredna na ovom dijelu grada i izraženi potreba roditelja za dječjim igralištem koji je stvarno potrebno na ovom dijelu grada, započeli smo sa projektom kompletnog uređenja ove frekventne površine. Sama izgradnja dječjeg igrališta, kako je gradonačelnik rekao, je izašla oko 1.200.000 kuna, što je obuhvatilo izgradnju pristupnih staza. Bezbrižna igra može početi jer se na površini od 5.345 četvornih metara nalazi antitraumatska podloga. Sprave su izrađene sukladno svim normama i certifikatima potrebnim za postavljanje takvog dječjeg igrališta na javnoj površini. Grad Vukovar učestalo u području grada Vukovara ulaže u dječje igrališta. Svjedoci smo da smo prije par mjeseci postavili dječje igralište u Ličkoj ulici, isto na zahtjev naših sugrađana. Zadovoljstvo na dječjim licima, jedan dodatan sadržaj, zašto mitnica, velik broj mladih obitelji, značajno povećanje u broju djece. Naravno, treba i podsjetiti na ovu nagradu koju smo upravo dobili za najbolji grad u Hrvatskoj u smislu demografije, ulaganja u mlade. To je nastavak te priče. Postavljena je i sva potrebna urbana oprema, a uređena je i hortikultura.